Tamburaška muzika i tamburica sve su popularniji među djecom i mladima na području grada Orašja. Interes za sviranje je veliki, a priliku da uče dobili su kroz stručne radionice s renomiranim profesionalnim muzičarima iz Hrvatske. Potencijala je mnogo i radionice su važne kako za učenje, tako i daljnji glazbeni razvoj, ističe osnivačica Tamburaškog orkestra. Vrlo su važne zato što uz ljude koji ovdje rade sa tamburašima dovedemo one koji imaju neke druge i poglede i načine rada, ali ni naš ni njihov nije pogrešan, nego se samo na taj način obogaćujemo. Cilj ovoga je da unapredimo tehniku sviranja djece, kako djece u osnovnoj školi početnicima, tako i starijima. Držanje tambure lijeve i desne ruke, trzalice, samog poznavanja glazbenog teksta. Ivoj želi učiti svirati prim, ali mu je u orkestru dodijeljen kontrabas i iznimno je zadovoljan edukacijom na radionici. Super je bilo, super, sve fino objašnjeno, polako, ništa prebrzo. Naučili smo 3 kola svirat. Sviram, sad mi je 2. godina i tako je ispalo. Htjela sam inače svirati klavir, ali sviđa mi se i tamburica. Djeca, jako lijepo kažem, prihvaćaju sve što god sam zamislio, sve što sam tražio od njih, sve su uspjeli, znači da mogu. I ja mislim da će, siguran sam, uspjeće sigurno neko dogledno vrijeme biti sve bolje i bolje. Ovaj žičani instrument uče svirati i u glazbenom odjelu u osnovnoj školi Orašje, koja ima 50-godišnju glazbenu tradiciju. Tome je pridonijelo osnivanje Tamburaškog orkestra pri ansamblu Raščica u Franjevačkom samostanu u Tolisi. Dakle, tamo se rodila ideja. Tijekom godina uspjeli smo... Mislim da je to jedan velik korak i napredak, zato što se razlikuje formalno glazbeno obrazovanje od ovoga koje mi pružamo pri nekoj neformalnoj školi. U školi uz tamburaški djeluju još i klavirski i odjel violine, a u 5 odjela upisano je 60 učenika. Trudimo se da budemo inovativni, da im ponudimo puno toga, da pratimo trendove iz okoline, da prepoznajemo njihove talente i da ih guramo naprijed. Prije svega, vlastitim primjerom. Rad s vrhunskim profesionalcima koji su nastupali na svjetskim pozornicama je privilegij, a na djeci i mladima je da ga iskoriste i budu ustrajni na putu do svoje glazbene karijere.